Dobrodošli na još jednu epizodu PowerPoint za učitelje. Naš serijal koji vjerujem da plijeni pažnju, budući da u njemu pokazujemo neke efekte koje PowerPoint ima i koji ga čine zaista moćnim programom. Bez obzira što je PowerPoint danas u konkurenciji sa drugim programima možda malo izgubio na značaju, zbog toga što se pojavljuje mnogo aplikacija koje zaista pomažu učiteljima, ali ipak PowerPoint zauzima jedno visoko mjesto u kreativnosti, u pomoći za prezentaciju i tako dalje, tako da smatramo vrijednim da pokažemo njegove najbolje strane i ono što nam može zaista pomoći da nam prezentacija bude privlačna i uspješna. Krenut ćemo odavde. Ja sam ovdje stavio 3 sličice, slova A, B i C. Ovo možete vrlo lijepo iskoristiti u nekom predmetu kad nešto želite akcentirati, pokazati i tako dalje. Ja sam ovdje samo da vam zapalim malo maštu, da vidite šta se može uraditi. Dakle, ovdje su 3 slova, može biti više, mogu biti brojevi, može biti bilo šta, neke slike druge i tako dalje, ali evo, ovaj put sam ja uzeo samo ova 3 slova pa da vidimo šta možemo i kakav efekt možemo izvesti sa ovim slovima. Pazite sad ovo. Dakle, ovdje su ova 3 slova, mi ćemo kopirati ovaj isti slajd, duplicate slide, a onda kad smo na ovom drugom slajdu uvećat ćemo ovo slovo A, da ono bude dovoljno veliko da prekrije ova slova, stavit ćemo ga ovdje u centar. Kopirat ćemo ovaj slajd prvi, Ctrl+C, Ctrl+V, ali stavit ćemo ga iza ovoga drugog slajda. Kliknut ćemo ovdje na drugi slajd i odabrati tranziciju Morph. Vidite kako funkcija Morph zamjenjuje mnoge stvari koje bismo trebali uraditi da koristimo animaciju. Znači, Morph je brza animacija. Evo kako to u stvarnosti sad izgleda. Kad idemo na sljedeći slajd, vidite kako lijepo to se izvede ta tranzicija, povećano slovo, istakne se, akcentira se i onda se ponovo vrati na svoje. Tako možemo uraditi za drugo slovo. Znači, ovdje ćemo opet iskopirati ovaj slajd. Ovdje ćemo staviti slovo B veliko. Ovo ne zaboravite ovdje da stavite ovdje bring to front, tako da bi slovo došlo ovdje. A onda ćemo iskopirati ovaj slajd i staviti ga iza. Vrlo je bitno da se iskopira čitav početni slajd kako bi ova funkcija imala efekat. Uradit ćemo još ćemo jednom iskopirati ovaj slajd, staviti ga ovdje i onda ćemo staviti slovo C, povećati ga. Ovako. I još jednom kopirati onaj slajd. I da vidimo kakav smo sada dobili rezultat. Idemo iz početka. Na klik dobijemo uvećanu A. Samo malo ovako, znači B. C. Evo, to je bio taj efekat Morph koji je fantastičan. Znači, ovo je samo mali primjer kako se može koristiti. Vidite, nema one animacije i u animaciji bi recimo sad ovdje molili da imamo nekoliko animirajućih komandi, da damo da se ova uveća, da se pokrene, stavi na centar i tako dalje. Veoma komplikovano. Sa funkcijom Morph sve se pojednostavljuje i imamo zapravo akciju koja se desi, animirajuća akcija, koja dakle uz najmanje moguće poteza se dođe do nje. Možemo i uljepšati ovaj naš rezultat na način tako recimo što bi A predstavljalo auto, pa da dodamo na primjer sliku, odabrat ćemo Online Pictures
stavit ćemo auto, car, stavit ćemo PNG da bi nam odabrao auto sa transparentnom pozadinom. Evo, fantastično jedno auto, ali ne treba nam ovolike dimenzije, nego manje. I možemo ga ovako ovdje staviti. Ovo možemo ovdje izbrisati i vidite sad šta se desi. Evo, to je jedan fantastičan efekt. Dakle, tako isto za B. Ovdje ćemo insert pictures. Stavit ćemo B kao bike, biciklo. Evo, dobili smo taj bike. Ovo ćemo izbrisati. I stavit ćemo još C kao cvijet. Na engleski je cvijet flower. Pa ćemo staviti jedan lijepi cvijet. Evo ovako. Super. Tako da izvire. Možemo ovdje dodati jedan efekt, iskoristiti animaciju, staviti fly in i ovdje staviti with previous i da vidimo kako izgleda čitava sad ta naša animacija. A kao auto. B kao biciklo. C kao cvijet. Eto, to je bio jedan mali primjer kako se može koristiti funkcija morph. A evo, sada ću vam pokazati još jedan primjer morph funkcije, ali samo sa jednom fotografijom. Vidite kako ide fluidno ta tranzicija. Eto, fantastično. Probajte sami da uradite to, a ako uspijete, pošaljite mi vaš rad, vrlo rado ću ga pogledati, ocijeniti i nadam se da ćemo još više napredovati sa PowerPointom. To bi bilo sve, ja vas pozdravljam, do sljedećeg susreta, prijatno!